Općina Doboj-Jug smještena je u Federaciji Bosne i Hercegovine, nadomak grada Doboja, po mnogo čemu je posebna i specifična. To je jedna od najmanjih općina u Bosni i Hercegovini. Nastala je nakon zadnjeg rata i čine je naseljena mjesta Matuzići i Mravići, koji su do pred sami rat bili u sastavu općine Doboj. Dobrodošli u općinu Doboj-Jug. Općina Doboj-Jug spada u red manjih općina geografski, dakle, ali to sve kompenzira se u smislu privrednog razvoja i dakle, broja privrednih subjekata. Općina Doboj-Jug se prostire na dvije mjesne zajednice, mjesna zajednica Matuzići i mjesna zajednica Mravići, ukupno 10,2 kvadratna kilometra površinski. Imamo oko 4.500 stanovnika, dakle možemo reći da općina Doboj-Jug, koristeći svoj geografski položaj, nastoji da privuče investitore, da od malog mjesta napravi jednu urbanu cjelinu i da shodno našim planovima postane mjesto u kojem življenje. Naravno, sve to prati razvoj komunalne i putne i sve ostale druge infrastrukture. Shodno tome općina kao organ upravi naravno trudi se da ispoštuje svoje detaljne planove u skladu sa strategijom razvoja. Dakle, mi nastojimo da implementiramo sve ono što će učiniti život građana na području općine Doboj-Jug lakšim, pogodnijim, ugodnijim i evo shodno tome na području općine Doboj-Jug imamo registrovano jedno komunalno poduzeće, imamo registrovanu polikliniku, javnu ustanovu i imamo registrovanu javnu ustanovu opća biblioteka. Nastojimo zaokružiti taj segment kako komunalni, zdravstveni, tako i ovi možemo reći obrazovni i ove kulturne manifestacije. Sudno tome naravno imamo i osnovnu školu 21. mart. Možemo reći da jedno malo mjesto, ali perspektivno je, dakle, evo ovdje na tapetu. Dakle, ulazna smo kapija u federaciju, imamo odličnu suradnju sa i ostalim općinama, kao što je općina Teša, općina Usora, naravno i općina Doboj. Tako da nastojimo da jedan normalan tok življenja pružimo zajedno sa svima, da se gradi, da se živi, da se radi. I svojno tome vidjet ćete naravno i na terenu da mnogo je cirkulacije ljudi, velika fluktuacija. Evo imamo naravno ljude koji dolazi ovdje priređivati, raditi, otvarati nova radna mjesta, nove privredne subjekte i to je ono što nas čini radosnim. A ja kao i jedan od mlađih kadrova koji je došao na poziciju načelnika upravo iz privrede, nastojim da upravo tu privredu stavimo u fokus, što nam je upravo cilj. Mislim da dobrim dijelom privreda odskače za razliku od drugih manjih općina u općini Doboj-Jug u pozitivnom smislu, od brzine rješavanja zahtjeva, od svih onih procedura, tako da općina Doboj-Jug zaista postaje mjesto ugodno življenje. Pa evo, prvenstveno ja kao općinski načelnik trudim se da razgovaram sa našim privrednicima na području općine Doboj-Jug. Imamo jedan projekat, to je obilazak naših privrednika, kako naravno ovih malih mikro, tako i ovih velikih mega. Shodno tome, prilikom te svake posjete, ja se trudim da budem informisan na strane naših privrednika, kakav je feedback, odnosno povratna informacija od strane njih vezano za našu administraciju. Moram reći da je naša administracija vrlo brza i uspješna, poredeći naravno ostale eventualno općine gdje se mora za određene stvari izmjene kako ovih određenih planskih dokumenata, kao što su regulacioni planovi, prostorni planovi, mora se čekati izuzetno dugo. Mi to vrlo brzo rješavamo i imamo sigurno sada na najavu dolaska još jednog velikog privrednog subjekta ovdje, koji će biti izuzetno naravno
je li propraćen svim tim planovima, izmjenama, gdje evo, vrlo brzo se rješava poštujući zakon i zakonske procedure, negdje vam treba to naravno 6 mjeseci, negdje do godinu dana, dok mi to sve riješimo sigurno za neka 3 mjeseca, poštujući zakon da se treba provesti javne rasprave, izmjene prostornog plana, odnosno regulacijnog plana, pa onda izdavanje svih ovih dozvola i naravno to vijeće jel sve usvoji. Mi evo u tim razgovorima sa privrednicima čujemo još njihove eventualno savjete koje oni imaju kažu i da mi popravimo. Naravno da uvijek može bolje. Uvijek može bolje, mi ćemo raditi na tome da budemo što brži, jeli, da što prije odgovaramo na te zahtjeve i kako bi se ne bi bilo zastoja i da evo sve ono što mi možemo, a i moja administracija, učiniti da privrednik kada dođe u općinu Doboljug bude lijepo dočekan, upućen, bez bilo kakvih onih koji imaju birokratije u smislu čekanja i ostalih eventualno tih propratnih, što bi rekli, pojava koje imaju u susjednim eventualno općinama ili u toj nekoj naravno birokraciji. Jeli. Pa evo, općina Doboljug sigurno je perspektivna općina, općina koja brzo rješava sve zahtjeve vas privrednika i shodno tome ja pozivam se privrednike koji imaju namjeru da privređuju negdje, a pitaju se gdje, da dođu u općinu Doboljug, da dođu u našu upravnu zgradu, administrativnu zgradu, da porazgovaraju o planovima gdje ćemo mi vrlo uspješno prezentirati gdje i šta mogu graditi i da iskoriste ovu poziciju i ubrzani razvoj, da iskoriste poziciju koridora 5C i evo, ako Bog da općina Doboljug bude i ostane mjesto godinu življenja. Prije svega dobrodošli u firmu Bovido koja je registrovana u općini Doboljug. Firma Bovido osnovana je 2018. godine i ona posluje u sastavu HIFA grupacije. Trenutno firma Bovido zapošljava 210 radnika i ti radnici su većinom lokalno stanovništvo. Jedan dio tih radnika dolazi iz susjednih opština Doboljug. Teslić, Maglaj, Gračanica, Tešanj. Ima tu i uposlenika iz Žepča i Zajdovića. Firma Bovido je u startu imala nekih 15 uposlenih, 2018. i tako je firma i startala. Nakon nekih 5-6 mjeseci je prvi izvoz krenuo. Početkom 2019. imali smo tu 3-4 kamiona mjesečno izvoza. Trenutno firma Bovido izvozi od 45 do 50 kamiona mjesečno. Sve svoje asortimane izlazimo u Holandiju. Bovido ima tamo sestrinsku firmu, isto tako u sklopu HIFA grupacije i ona je zadužena za plasman naših proizvoda. Pa u fazi je već izrada projektne dokumentacije za novu fabriku koja će proizvoditi cirka nekih 500 pozicija. Trenutno mi proizvodimo 150 pozicija i u planu je zapošljavanje novih 100 do 150 radnika u toj novoj fabrici. Plan je da ta fabrika krene sa radom za 2,5 do 3 godine. Bovido je ocijenjena kao najveća brzorastuća firma u 2021. godini, što pokazuju naši izvozi. Tu smo uspjeli našom organizacijom koja je jednostavno u ovom periodu korone i rata sa Ukrajinom zaista zahtijevala jako veliku organizaciju i logističko praćenje koje svim ovim dešavanjima poremećeno. Evo, mi smo našom organizacijom uspjeli to da riješimo te probleme i nismo imali nikakav problem u izvozu i to je jedan od najvećih razloga što smo uspjeli doći na to prvo mjesto brzo rastući firmu u Zidu kantonu. Dobro došli u porodicu i firmu Gajngo. Petrol, autocentar Gajngo i Gajngo Line. Porodica Gajngo počela se baviti privatnim poslom još
davne 1982. godine. Počela se baviti transportom i bavila se transportom sve do 1997. Onda smo ja i brat kupili zemlju u Matušićima Doboj Jug, gdje smo sagradili benzinsku pumpu. Poslije tog smo sagradili autosalon, gdje smo dobili zastupništvo Honda i vozila sa servisom. Poslije tog smo izgradili stanicu tehničkog pregleda, gdje smo dobili odobrenje. Kasnije smo registrovali još jednu firmu, Autocentar Ganjgo, i kasnije, kako se razvijalo, još smo proširili transport u Ganjgo Line. Ganjgo grupacija ima uposleni oko 50 ljudi. Uposleni dolaze iz općine Doboj Jug, iz općine Tešanj, iz općine Doboj. Ganjgo Line ima inače izuzetno dobru saradnju sa Auto Hrvatskom iz Zagreba, koji također imaju svoj objekat u krugu Ganjgo Line-a, koji su zastupnici MANA teretnog programa. Kad je u pitanju općinska organizacija općine Doboj Jug, tu smo više nek zadovoljni kad je to u pitanju. Stvarno su nam pomagali i izlazili maksimalno u susret, tako da nemamo ni jedne primjedbe, pa i danas dan. Tako da sarađujemo. Zahvaljujem se i načelnicima, svim koji su bili u općini Doboj Jug. Kupce imamo, znači, iz čitave Bosne i Hercegovine, zahvaljujući položaju na kojem se nalazimo i zahvaljujući se našoj usluzi. Između ostalog imamo kupce iz cijelog regiona i zapadne Europe. Firma Ganjgo Line posjeduje još dva objekta u Doboj Jugu, tačnije u Mravićima, gdje su još u fazi pripreme za otvaranje novih radnih mjesta. Što se tiče prostora na kojim se nalazi danas Poliklinika Doboj Jug, to su prostori koji su i prije rata imali zdravstvenu zaštitu. Naime, mjesna zajednica Matuzići je bila pokrivena od strane Doma zdravlja u Doboju i dva puta sedmično je dolazio ljekar koji je radio otprilike sat, dva tu, i to je bilo sasvim dovoljno. Isti broj stanovnika je bio i tad, možda i veći nego danas. 96. godine smo, nakon potpisivanja Daytona, praktično ratni sanitet premjestili na prostore mjesne zajednice Matuzići. Tad je bilo prilazno vijeće, općinsko vijeće Doboj. Još nije bila formirana općina Doboj Jug i počeli smo rat u jednoj garaži. Nakon toga smo dobili od Ljekara bez granica autobus, pa smo imali ambulantu u autobusu. I 97. godine praktično je formirana zdravstvena stanica. Nju je formirao tada prelazno općinsko vijeće Doboj, a nakon formiranja općine Doboj Jug kao novo formirane postdejstvonske općine, praktično je ustrojeno zdravstvo kroz tadašnju zdravstvenu stanicu. Šta je zdravstvena stanica? Ambulanta koja radi 8 sati dnevno, ima jednog ljekara, dvije sestre, tehničara i to je to. Da bismo kroz posao praktično razvijali tu zdravstvenu zaštitu i pokazalo se potrebi da mi ono što se zvalo zdravstvena stanica unaprijedimo nekom ustanovom koja može obavljati veće djelatnosti, pa smo se registrovali u polikliniku. 2001. godine praktično je registrovana poliklinika Doboj Jug. Ne želim da kažem da je bilo koji uposlenik ove poliklinike manje ili više vrijedan jedan od drugog. Svi pošteno rade, svi obavljaju svoje zadatke maksimalno i vrhunski. Počeo od moje čistačice pa do doktora koji rade svoj posao. Svi odgovorno obavljaju ono zašto su tu. Mi imamo svog pedijatra, svog radiologa, svog dermatologa, znači ljude koji rade tu, rade specijalističku djelatnost, mimo toga pokrivi timove poročne medicine. Ali je činjenica da je kruna ove ustanove oftalmologija. Vjerovatno to ima veze s time što sam ja po specijalizaciji oftalmolog, što mi je stalo da radim posao za koji sam se školovao. Tako da smo mi imali očnu ambulantu svo vrijeme, ali sa ozbiljnom oftalmologijom smo se počeli baviti 2009. godine, kad smo obezbijedili uslove da možemo da radimo očnu hirurgiju.
I od 2009. godine mi smo počeli da radimo operacije na prednjem segmentu oka, danas radimo operacije na prednjem i na stražnjem segmentu oka, znači kompletnu paletu oftalmoloških operacija. I imamo sve ono što postoji u oftalmologiji i imamo mnogo toga što drugi nemaju. Kako smo to uspjeli? Silnim odricanjima, sa puno učenja, puno školovanja, puno edukacija. Nas sad u oftalmologiji radi troje. Od nas troje, jedan je profesor, jedan je specijalista, treći je predpolaganje specijalističkog ispita, oba moja specijalista su na doktorskim studijima, imamo sad najmlađeg specijalistu oftalmologa u BiH, imat ćemo za godinu dana najmlađeg doktora nauka u BiH i to je sve produkt ove ustanove. Nastojali smo da se educiramo maksimalno, kroz sve to mi smo postali i edukacijona ustanova, znači u našu ustanovu dolaze da se educiraju drugi kadrovi. Dolaze kolege sa klinika iz Tuzle, iz Sarajeva, iz Banja Luke, izvan BiH, koji se educiraju kod nas, dolaze da kod nas nešto nauče i da steknu znanja koje ne mogu svojim matičnim ustanovama. Znači, mi smo nastavna baza ovog momenta za medicinski fakultet u Zenici i nastavna baza smo za visoku zdravstvenu školu u Doboju. Naši pacijenti su svi ljudi koji smatraju da im možemo pružiti uslugu, da mogu kod nas dobiti pomoć i da mogu riješiti ono što nisu negdje drugo mogli riješiti ili ono što su mogli negdje drugo riješiti, ali su se odlučili da dođu kod nas. Bitna stvar u ovoj priči oko oftalmologije je način na koji mi radimo i pružamo uslugu osiguranicima Zeničko-Dobojskog kantona. Vrhunske operacije, vrhunska dijagnostika o kojoj sam pričao se radi na ovoj putnicu. Znači, mi imamo ugovor, kao i sve zdravstvene ustanove u kantonu, o pružanju zdravstvenih usluga sa Zavodom zdravstvenog osiguranja. Zavod zdravstvenog osiguranja pokriva troškove operacije na oku. Zavod zdravstvenog osiguranja pokriva određeni dio troškova dijagnostike. I tu zaista ne mogu da ne istaknem korektan odnos Zavoda zdravstvenog osiguranja i njihov sluh da jedno ovako malu sredinu gledaju kroz ovako veliku i vrhunsku ustanovu i da nam omoguće da to što smo u stanju da radimo, da radimo i da našim osiguranicima iz Zeničko-Dobojskog kantona te usluge pružamo na način uputnica i njihovo pravo da biraju gdje će da ostvare tu zdravstvenu zaštitu. Znači, osiguranik iz Zeničko-Dobojskog kantona može da sa uputnicom za oftalmologiju da ode u bilo koju očnu ambulantu u domu na zdravlje u kantonu ili da ode u kantonu bolnicu ili da se odluči da dođe u polikliniku do Vojuga. Trenutno smo u realizaciji i privođenju kraju radova oko registracije jedne zdravstvene ustanove u Doboju, u centru grada, gdje će jedna od djelatnosti biti i oftalmologija i ja sam ubijeđen da ćemo dobrim dijelom u tome mi iz pozicije poliklinike Doboj-Jug imati konekciju sa tom ustanovom i ćemo praktično pružati usluge svim osiguranicima, ali imati mogućnost da kroz fondove, znači našu Zavodu zdravstvenog osiguranja ZDO kantona za osiguranike koji imaju tu knjižicu, a pojavljuju se na prostoru Republike Srpske, da ih kroz ovu ustanovu zbrinemo na način knjižice, uputnice i neplaćanja, a da kroz tu ustanovu koju ćemo imati u Doboju dole, da praktično zbrinemo taj dio ljudi koji se po nekoj inerciji dolaze iz Republike Srpske jer su povratnici pa traže zdravstvenu zaštitu ovdje, da mi pregledamo poslije indikaciju, a da kroz sistem zdravstvene zaštite to dobiju u Doboju, u toj ustanovi, a da ne plaćaju ništa. Ja sam jako zadovoljan odnosom i općinskih vlasti i načelnika prema ovoj ustanovi. U općini Doboj-Jug za ovo vremena, otkad postoji poliklinika Doboj-Jug, promijenilo je se načelnika, promijenilo je se općinskih vijećnika, saziva općinskog vijeća, stranaka koje su davale svoje vijećnike, koji su bili vijećnici, načelnici koji su bili iz različitih stranaka, ali nikad niko od njih se nije ponašao prema poliklinici Doboj-Jug maćehinski. Svi su gledali polikliniku kao nešto svoje, kao nešto što je blago i kapital ove sredine, jer htjeli priznati ili ne,
dobrim dijelom se poliklinika Doboj Jug postavila na način da je općina prepoznatljiva po poliklinici Doboj Jug i mi se ponašamo tako, ne petljamo se u neke stvari koje nisu iz domena zdravstva, radimo svoj posao profesionalno, ali isto tako nikada nam se nije desilo da nam je načelnik ili neko iz općinske vlasti pravio opstrukcije, da smo imali problema. Na kraju krajeva to ne bi bilo ni logično, jer svima nam je stalo da ova ustanova radi, svima nam je stalo da ova ustanova bude uspješna i na kraju krajeva ova ustanova je za sve godine od kad postoji. Posluje pozitivno, nikome ništa ne duguje i svo vrijeme ima ekspanziju u rastu i fizički kao zgrada, a i stručno u okviru svoje djelatnosti. Mogu samo da iznesem riječi i hvale i zahvale i načelniku i općinskoj administraciji i općinskom vijeću na podršci koju pružaju poliklinici Doboj Jug. Ono što možemo zasigurno reći je da ova mala općina jeste zapravo mali Hong Kong.